Dobro večer, poštovani gledatelji. Lijep pozdrav na početku još jedne emisije o lokalnim izborima. Prvi krug je završen, no u nekim će se općinima i gradovima, alkarskim rječnikom rečeno, održati pripetavanje, odnosno završna finalna utrka u koju u općini Viškovo kreće i kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice, gospođa Marina Tomić-Pujić, naša večerašnja gošća. Lijep pozdrav, gospođo Tomić-Pujić. Dobro večer. Dakle, završna finalna utrka u nedjelju 30. svibnja u općini Viškovo. Vi ste nakon prvog kruga izbora osvojili 26,34% glasova, dovoljno za onu završnu finalnu utrku s kandidatkinjom i dosadašnjom načelnicom, gospođom Sanjom Udović. Vaš komentar prvog izbornog kruga. Pa evo, u općini Viškovo registrirano je 14.500 birača. Ukupno je izašlo oko 4.300 birača. Od tog ukupnog broja ja sam dobila oko 1.200 glasova. Ostali glasovi su preraspoređeni na 4 preostala kandidata. Kao što ste i sami rekli, kandidatkinja koja je sa mnom prošla u drugi krug je gospođa Sanja Udović. Ono što je obilježilo ove lokalne izbore na Viškovu jest niska izlaznost. Mislim da nikada nije zabilježena izlaznost od samo 30%. To je po meni poražavajuće jer zapravo je 10.000 ljudi ostalo kući i nije iskoristilo svoje pravo izlaska na izbore i svoje pravo davanja potpore nekom od kandidata. Da, nažalost, nije to samo obilježje Viškova, već čitave Hrvatske, rekao bih, pogotovo Primorsko-goranske županije, gdje je izlaznost jedna od najmanjih u čitavoj Hrvatskoj. Zbog čega je to po vama tako? Imate li neko mišljenje o tome? Pa osobno mislim da ljudi, birači, smatraju da oni ne utječu, da njihov glas ne može promijeniti neke stvari, odnosno da oni izlaskom na izbore zapravo nekome pogoduju. To nije točno. Oni izlaskom na izbore zapravo daju ili suport dosadašnjoj vlasti, pa im na taj način daju legitimitet da obnašaju i dalje svoju dužnost, ili u konačnici ako smatraju da nisu postupali dobro, da nisu ispunili određene projekte i realizirali ono što su ih obećali 4 godine prije toga, zapravo ih trebaju onda kazniti, dati im otkaz i reći hvala, niste izvršili ono za što smo vas izabrali, dajte sad priliku nekom drugom. Vi ste se već predstavili svojim biračima, ali eto još jednom, tko je u stvari Marina Tomić-Pujić? Pa ja sam prije svega majka, imam 3 djece, 2 dječaka, blizanca u dobi od 6 godina, imam i djevojčicu u dobi od 7 godina, zaposlena sam, dugo godina sam član Hrvatske demokratske zajednice, 17 godina. U politiku sam se odlučila jer sam shvatila da zapravo vi kroz politiku možete mijenjati stvari. Sjediti negdje na kavi i kritizirati kako su vam rupe na cesti, kako vam dijete nije upalo u vrtić, kako vam je smjena u školama se održava, kako vam se škola održava u 2 smjene i tako dalje, kako nemate trotoar, spor internet i slično. Zapravo nema svrhe ako vi aktivno ne djelujete. I ja sam tip koji je ipak odlučio se aktivirati i aktivno djelovati, pokušati neke stvari promijeniti. Da, čitav život živite na Viškovu. Da. To je vaša općina, najveća općina u Hrvatskoj. Ono što je jedino izvjesno jest da će Viškovo i nakon novih izbora imati načelnicu, ili tako? Sad, ko će to biti, to ćemo vidjeti. Rekli ste i sami već djelomično odgovorili na moje iduće pitanje da vas je na ulazak u trku za načelnicu motiviralo to što želite djelovati u svojoj zajednici. Pa eto, konkretno, čime ste do sada bili nezadovoljni? Što po vama nije funkcioniralo kako treba u toj zajednici? Pa gledajte, ja sam dugo godina vijećnik u općini Viškovo. Ono što mi se nije svidjelo, Viškovo, da prije svega kažem, ima i dobrih strana, ima i svojih prednosti. Ono što se meni nije svidjelo jest to što se konstantno ide u izrade, izmjene, dopune i slično projektnih dokumentacija, a projekti ostaju samo na riječima i ništa od toga se ne realizira. Tako vam je primjerice u Viškovu obećavana izgradnja osnovne škole. To vam je bio predizborni program u 2013. 2017. i sada ponovno u 2021. godini, a nisu postavljeni niti temelji. 2017. godine, postoji o tome i novinski članak, zapravo je najavljena izgradnja nove osnovne škole na Marinićima, izgradnja zavičajne kuće halobajskih zvončara i da će s tom izgradnjom startati u 2018. godini. Mi smo sad 2021. godina
još niti temelji nisu postavljeni niti u jednom od ta dva projekta. Smatram da je to poražavajuće jer mi ne možemo naš općinski novac, koji je novac svih nas birača na području općine Viškovo, trošiti samo u izrade i izmjene tih projektnih dokumentacija, nego stvarno treba i doći do realizacije određenog projekta. Nama škola treba. Mi imamo osnovna škola Sveti Matej, to je škola u koju sam i ja išla, ona vam ima kapaciteta za primiti 600 đaka. Trenutno je u njoj oko 900 đaka. Znači, nama stvarno treba pod hitno nova osnovna škola. U ožujku ove godine vijeće je donosilo odluku po prijedlogu načelnice o zaduženju općine Viškovo za iznos od 40 milijuna kuna. 40 milijuna kuna potrošiti samo na izgradnju osnovne škole je po meni previše. Kad pogledate izvršenje proračuna u 2020. godini, zapravo vidite da je tu iznos od 57 milijuna kuna. Znači, u proračunu 2020. ste uprihodili 57 milijuna kuna, a zadužit ćete se za izgradnju osnovne škole za iznos od 40 milijuna kuna. Da se mi razumijemo, nama osnovna škola treba, taj projekt treba realizirati, ali ne treba ga realizirati pošto poto i pod svaku cijenu. Ono što je mene uvelike iznenadilo jest to da imamo dugogodišnjeg župana, imamo općinsku načelnicu koja je, osim što je u dva mandata načelnica općine Viškovo, ujedno i saborska zastupnica, koji ne znaju i ne reagiraju na to da Vlada Republike Hrvatske donosi nacionalni plan i program oporavka Republike Hrvatske u kojoj od ukupnih 49 milijardi kuna, 7,5 milijardi kuna su namijenili za obrazovanje, znanost i istraživanje. Od tih 7,5 milijardi kuna općine i gradovi mogu uzeti novac za izgradnju vrtića, za izgradnju škole i za unapređenje javnog prijevoza. To su tri stavke koje nama u Viškovu bi uvelike trebale. Nama djeca ostaju neupisana u vrtić, nama je škola prekapacitirana, ljudi šalju djecu u škole u gradu u Rijeci, time se ne stvara niti nekakva sloga, ljudi se ne upoznaju. Moje dijete prvo ne ide u viškovsku školu, što je tužno. Ja sam išla u tu školu. S druge strane, javni prijevoz nam je izuzetno loš. Mi i dalje imamo krajeva u općini Viškovo koja nisu dobro pokrivena sa autobusnim linijama, pa u konačnici i srednjoškolci nam u škole idu autobusom. Znači, ako im je škola u Opatiju, oni vam prije toga moraju otići u Rijeku i onda iz Rijeke u Opatiju, umjesto da se ispregovaralo da se uvede autobusna linija koja bi direktno vozila djecu sa područja Viškova u školu na područje Opatije. Tu bi ta djeca zaista uštedila puno vremena, jer njima ako škola počinje u podne, oni moraju već u 9:30 biti na autobusu za Rijeku. Dobro, kad smo kod škole, kad smo kod dječjeg vrtića, vi u svom programu također imate te stavke, djelimično ste mi odgovorili. Eto, dopunite na koji način bi vi sagradili školu, dječji vrtić? Pa, u mom planu je zapravo izgradnja osnovne škole i izgradnja dječjeg vrtića upravo kroz taj nacionalni plan i program Vlade. Smatram da ići se zadužiti sada u iznos od 40 milijuna kuna je jednostavno previše. Taj iznos netko treba vraćati. Krediti se moraju vratiti. Nije moguće ga uzeti i onda očekivati da će on sam po sebi nestat. Jedini način koji ja vidim za vraćanje tih dugova, jer postoji osim tog kredita, postoji i drugi dugovi koji su ranije, odnosno drugi krediti koji su ranije dizani. Jedini način za vraćanje tog duga jest uvođenje prireza. Bojim se da će to uvođenjem toga na Viškovu zapravo Viškovo izgubiti jednu od brojnih prednosti koje ono ima. Da čujemo, koji su to vaši kapitalni projekti koje namjeravate realizirati, osim ovih koje ste spomenuli, u idućem četverogodišnjem razdoblju, ukoliko naravno dobijete mandat vaših sumještana. Krenimo od najmlađih. Da. Pa gledajte, moji kapitalni projekti kojima se ja namjeravam posvetiti je prije svega izgradnja vrtića. Vrtić je planiran. S tim projektom se stalo, zbog čega iskreno još uvijek ne znam. Onaj sljedeći kapitalni projekt koji je u planu realizirati jest i osnovna škola. Smatram da uvođenjem jednosmjenske nastave u osnovnim školama na području Viškova zapravo će se olakšati i roditeljima i djeci, jer u konačnici to popodnevno vrijeme će djeca provesti kroz igru, odnosno provest će sa svojim roditeljima. Ono čemu se namjeravam posebno posvetiti jest zapravo Marišćina.
Smatram da je Marišćina jedan propali projekt. Ovo loptanje općina Viškovo, županija, ministarstvo i tako u krug meni prvo ide na živce. Što se tiče same te Marišćine, dakle, ono što je važno javnosti naglasiti jest da je to projekt s kojim upravlja EkoPlus. Općina Viškovo je jedan od suvlasnika tog EkoPlusa. Moja namjera je izrada revizije studije utjecaja na okoliš i podhitno prisilit županiju, kompletnu županiju, da se uvede odvojeno prikupljanje otpada. Na koji način prisiliti? Prisilit ćemo ih na način da kad izradimo reviziju studije utjecaja na okoliš, zapravo ćemo već znati, odnosno dokazat će se ono što svi znamo da je, a to je da negativno utječe na okoliš i da nam je s time ugroženo zdravlje. Koristit ćemo instrumente jer sve mogu će pravne instrumente koji postoje, tako da će oni ili to uvesti ili ćemo mi ih tužiti. Ja sam u stanju, predstavljajući svoju općinu i svoje ljude gore, svoje mještane, tužiti i županiju i državu, pa u konačnici otići i do Europskog suda za ljudska prava, jer pravo na zdrav život i pravo na zdrav okoliš je pravo svih nas, pogotovo nas koji gore živimo na Viškovu. A pravnica ste po struci, tako da tužbe su vam nekako, možemo reći, u krvi. Nešto što s čime svakodnevno baratate, da. Ok, rekli smo kako namjeravate realizirati projekte koji se tiču djece, mladih, no tu su naravno i umirovljenici kojih je također podosta na području vaše općine. Pripremate neke konkretne projekte i za tu populaciju? Pripremam, da. Gledajte, što se umirovljenika tiče, njima je najavljivano uvođenje viškovskih mirovina. To je podrazumijevalo, pretpostavljali su ljudi, da će to biti jedno mjesečno davanje. Međutim, to se u konačnici ispostavilo da je više svrha, da je više tome svrha jedna jednokratna novčana pomoć koja se daje na godišnjoj razini. Iznos je između 600 do 1000 kuna, ovisno o tome kolika su primanja. Osobno smatram da kada vi imate umirovljenika u općini koji prima mirovinu u iznosu od 1500 kuna, to što ste mu vi dali još 1000 kuna na godišnjoj razini, odnosno 80 kuna mjesečno, njemu nije puno pomoglo. Smatram da bi njima taj iznos od 1000 kuna trebao ići na mjesečnoj razini kako bi im se pomoglo da dostojanstveno žive tu svoju, da dostojanstveno uživaju u svojoj mirovini. Ono što im još je potrebno pružiti, potrebno je osmisliti programe gdje bi se njih integriralo u društvo, gdje bi se onima koji žele, koji su sposobni, omogućilo i da rade, pa u konačnici neke poslove koje su u nadležnosti općini, da se i na taj način dodatno zarade. Da, općina Viškovo poznata je po poduzetnicima, malim i srednjim obrtnicima. Evo, kako njima pomoći, kako možda na neki način i još snažnije privući i nove investicije u vaš kraj? Da, ono što je potrebno, potrebno je ulagati u industrijsku zonu. Naša industrijska zona na Marinićima je zapravo dosta neuređena. Poduzetnici često, barem mi tako govore, nailaze na barijere u općini. Oni kad traže i pokušavaju doći do načelnika, odnosno do načelnice u ovom slučaju, kako bi riješili određeni svoj problem, ne mogu doći do nje, ne javlja im se na telefon, nije na radnom mjestu. Nekako je njezina relacija, čini nam se više Zagreb-Kastav nego što je samo Viškovo. Nailaze na službenike, onda naravno u silnoj toj nervozi nekako se otresu na te zaposlenike. Zaposlenici kimaju glavom, sliježu ramenima, govore da, da, razumijem ja sve to, međutim morate to sve iskomunicirati sa predstavnikom općine, jeli? To je u ovom slučaju načelnik. Teško je dovući investiciju u industrijsku zonu kada vama, recimo, na cesti nema šahti. I to je tako, mjesecima se vuče. Teško je privući ozbiljnog investitora u vaš projekt kada ste vi imate, kada u vašoj industrijskoj zoni, znači gdje vi nešto pokušavate napraviti, svakih 100 metara imate divlje odlagalište otpada. Treba biti to malo uređenije, treba to biti smislenije napravljeno i po meni poduzetnike treba privlačiti, a ne im još stajati na, a ne im pružati određenu barijeru da oni u konačnici odustanu i onda se jednostavno prebace u neku industrijsku zonu druge općine ili grada gdje će imati određene pogodnosti i gdje će ih se lijepo dočekati. Hvala vam. Mi smo u ovoj emisiji ograničeni na točno 15 minuta razgovora. Tema je puno, vremena malo, ono je već proletjelo. No imamo još točno jednu minutu da se obratite u kameru vašim biračima, da ih pozovete naravno da izađu na izbore. Izvolite.
Evo, 30. svibnja održava se drugi krug lokalnih izbora za načelnicu općine Viškovo. Ovim putem vas pozivam da mi date priliku i da me zaokružite, ja sam broj 2, na lokalnim izborima 30. svibnja 2021. godine. Hvala vam na razgovoru. Toliko, poštovani gledatelji, za večeras. Sa nama je bila kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice za načelnicu općine Viškovo, gospođa Marina Tomić-Pujić. Lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri. Doviđenja.